Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo u ovotjednoj emisiji. Presica donosi nova razmišljenja o demokratizaciji Hrvatske demokratske zajednice i to sa stajališta još jednog kandidata za predsjednika HDZ-a. Ostanite s nama do kraja emisije, vaš i naš gost je gospodin Tomislav Karamarko. Gospodine Karamarko, dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i svim vašim cijenjenim gledateljima. Ne tako davno, manje od godinu dana, razgovarali smo, vi ste bili ministar unutarnjih poslova. Tada sam vas možda nešto i pitala na ovu temu, no nije baš vaš odgovor bio u smjeru da se vidite jednog dana na mjestu za kojeg se sad kandidirate. Pa da, teško je bilo u to vrijeme i predvidjeti, postali su neki planovi, možda neke sklonosti da upravo se usmjerim ovako kako sam se usmjerio, ali naravno da je vrlo teško bilo tada dati točne, decidirane odgovore šta se zapravo smjera i šta će se događati. A možda, ovo je malo neplanski, ali jedan kratak osvrt u jednoj rečenici na taj vaš mandat i taj dio kojeg ste odradili. Biste li danas neke poteze vukli drugčije? Generalno gledajući ja sam zadovoljan. Dakle, svojim mandatom u Ministarstvu unutarnjih poslova jer smo odradili nekoliko značajnih stvari za naše ministarstvo koje su nam bile značajne za zatvaranje poglavlja 23. Prije svega stalno sam govorio o toj depolitizaciji i profesionalizaciji policije i to smo u velikoj mjeri uspjeli. Osim toga pokrenuli smo i kampanju, dakle borbu protiv korupcije na svim razinama i pokrenuli smo i ono pitanje, dakle rješavanja napokon i davanja nekih odgovora na ono što nazivamo poslijeratni komunistički zločin, dakle zločin jednog totalitarnog režima. Dakle, generalno gledajući sam zadovoljan, ostavili smo dosta kvalitetnih ljudi, pravih profesionalaca u sustavu i evo, ja se nadam da će današnji ministar shvatiti zapravo šta je dobio, koji kapital, rekao bih, u rukama s obzirom na stanje u Ministarstvu unutarnjih poslova. To ćemo naravno vidjeti i mi i sadašnji ministar. Puno toga se o vama čuje, puno toga se o vama zna. Kako biste vi sebe predstavili onako? Što biste o sebi rekli? Ovo je jako teško pitanje. Šta bih rekao o sebi? Pa ništa, evo, ja sam zapravo diplomirao na Filozofskom fakultetu. Vrlo često ljudi misle da sam ja školovani policajac, nisam. Ja sam od... Zapravo ste povjesničar, je li tako? Ja sam što povjesničar. Možda malo, smijem reći, onako laički gledano nespojivo povijest i s ove strane te tajne službe, te policija, te... Gledajte, 1993. godine predsjednik Tuđman postavio za načelnika policijske uprave Zagrebački, postavio, dakle, neformalno, ali tražio da odem tamo. I vrlo brzo sam se u tome snašao iz vrlo jednostavnog razloga jer sam počeo naprosto respektirati kad sam došao tamo i zakon, rad po zakonu, a i profesionalnost ljudi koje sam zatekao. Ali evo dalje što se tiče mene, dakle od 1989. godine sam u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, ja sam jedan od osnivača, utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice, dakle ne u onoj fazi barake, nego pred barake, dakle na Novoj Vesi. Član sam prvog gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice koji smo osnovali u prosincu 1989. godine. Bio sam, dakle, i na izborima za skupštinu grada Zagreba i pobjedio. I sve do ulaska u policiju bio sam stranački poprilično aktivan. Nakon policije, naravno, da te stranačke aktivnosti moraju nekako, rekao bih, pasti, moraju se smanjiti. Šta bih vam dalje pričao? Imao sam u to vrijeme, rekao bih, i nekakvih karakterističnih situacija u tom svom poslu. Dakle, to vrijeme se počela odvijati famozna pretvorba i privatizacija gdje smo i mi detektirali kriminal, gdje prve, dakle, i kaznene prijave u tom dijelu smo mi realizirali, moji ljudi i ja u Policijskoj upravi Zagrebačkoj. 3 ili 4 poznata slučaja. Zbog tih slučaja, rekao bih, dio vodstva stranke... To je bilo ono vrijeme Astre, pa Kutle, pa... Da, Croatia Bus i tako dalje. Pa rekao bih da sam zbog tih aktivnosti u jednom momentu pao u nemilost u određenom krugu, određenom segmentu vodstva Hrvatske demokratske zajednice, na neki način postao nepoželjan, jer, eto, radio sam po zakonu. Vjerojatno je i Josip Broz razočaran sa mnom, jer on je stalno govorio kako se ne treba držati zakona kao pijan plota, ja sam upravo to radio. Zašto smo to tada radili? Pa gledajte, bit ću jako otvoren,
emotivan. Smatrao sam kad je stvorena Hrvatska država da svi nad njom naprosto trebamo bdjeti. To je kao novorođenče, moramo se brinuti za novorođenče, tako i za našu državu koju smo toliko dugo čekali. U isto vrijeme odvija se i Domovinski rat, dakle naš obrambeni rat gdje se mi branimo od velikosrpske četničke agresije. Dakle, komunicirao sam sa specijalcima, odlazio na Velebit, vraćao se u Zagreb, bio zadužen za javni red, mir i sigurnost u gradu Zagrebu. U isto vrijeme, dakle, imamo obrambeni rat, imamo momke koji krvare na bojištu, a s druge strane imamo ljude koji pokušavaju kroz tu privatizaciju stjecati nekakva materijalna dobra, dakle, potpuno se osigurati, a i to se radilo na jedan, po meni, način da su efekti toga bili vrlo loši, da su ljudi uzimali firme s kojima nisu znali upravljati, pa su te firme gašene, da su nestala radna mjesta i vrlo često da su ti naši momci koji bi došli s bojišta, došli doma na ugašeno radno mjesto i sve skupa mislim da to bilo jako loše. To je bio sigurno moj motiv i tada se na neki način pasiviziram u stranci, postaje nepoželjno s obzirom na trendove koji su tada bili u samoj Hrvatskoj demokratskoj zajednici i 1998. godine definitivno su me, rekao bih, maknuli sa funkcije, sa dužnosti, jer sam bio 1996. da bih bio maknut sa ove operativne dužnosti načelnika Policijske uprave Zagrebačke, postavljen za pomoćnika ministra unutarnjih poslova za kadrove i to je trajalo negdje do 1998. kad je definitivno ta struja u HDZ-u tada prevladavajuća, a koja je i sama bila bremenita raznim aferama, raznim slučajevima, naprosto izbacili ne iz stranke, dakle smijenili sa mjesta položaja pomoćnika ministra unutarnjih poslova. U tom dijelu. Dosta ste vi toga rekli. Ja ću se samo kratko vratiti možda još na predratno razdoblje. U vašoj biografiji da se pročitati da ste 1982. godine da su vas jugoslavenske vlasti oduzele vam putovnicu zbog navodnih verbalnih delikata protiv komunističkog režima i takozvanog kleronacionalizma. Je li to točno? Da, je točno. To su bili takozvani rani radovi. Dakle, bili smo grupa studenata sa Filozofskog fakulteta tih godina 80-ih, rekao bih vrlo živahna, nacionalno svjesna, a znate kako je mladost se ne da zaustaviti, pa ni u tom verbalnom dijelu. Ono čime smo se bavili, aktivno smo okupljali mladež iz svih vjeronaučnih zajednica po gradu Zagrebu i spajali, subotom se nalazili u crkvi Svete Katarine i kažem, ponavljam, bili smo dosta aktivni, temperamentni. Sve bi se to na kraju završilo našim razgovorima o politici, u konačnici, pa eto i s pjesmama koje u to vrijeme nisu baš bile popularne. I naravno da je to tadašnja služba sigurnosti uočavala i evo, bili smo čak primljeni kod Pape 1981. godine i to je njima bio povod. 1982. godine sam ostao bez putovnice. Kako sam ja to uspio pogledati kroz tadašnje zakone o javnim ispravama ili putnim ispravama, obrazloženje je bilo da sam za vrijeme boravka u inozemstvu štetio ugledu SFRJ. Ja? To je bio zapravo hodočašće kod Pape, audijencija meni koja mi je ostala u jednom prekrasnom sjećanju, jer sam tada vidio Vojtilu, što je bilo za mene veliki doživljaj i za sve nas koji smo tamo bili. Naravno, evo, ostao sam tada bez putovnice i to nekako nas je taj pečat pratio i poslije u vojsci kad sam bio u JNA i tako dalje. Putovnicu sam dobio 1989. godine, vratili su mi putovnicu, ali uglavnom, evo, i ta epizoda je istinita. Moram priznati da, evo, bilo je teško to tada u to vrijeme, to je bilo nakon Titove smrti, dosta je bilo to sve skupa, rekao bih, mračno za nas još uvijek, ali evo, hvala Bogu, prošlo je. Bio sam, dakle, nakon toga sam odmah ušao u HDZ 89. i imamo državu.
Da, i znači išli ste eto iz jedne krajnosti od onih tih nekakvih, hajde recimo, nekakvih konflikata i sukoba s policijom, do toga da ste evo došli na čelo policije, ali ipak vam danas, mnogi će vam na nekakav možda teret kojeg nosite sa sobom su te tajne službe kroz koje ste prošli uglavnom na visoko pozicioniranim mjestima. Da, jasno, gledajte, iako moram razumjeti da, moram reći da ne razumijem zašto bi to bio teret. To su bile takozvane tajne službe, vi kažete, ja samo kažem sigurnosne službe Republike Hrvatske. Ja sam vrlo ponosan na ono što smo mi napravili sa tim službama. O poslovima tih službi se ne priča i ja isto neću sada ništa o tome reći šta smo radili, ali moram samo reći da smo bili jako, jako korisni za ovu našu zemlju i da smo bili jako, jako respektirani kod naših prijatelja vani. Dakle, ne znam zašto bi to bio teret. Sad sam u Saboru, pa sam u Odboru za ljudska prava, pa me jedna novinarka pitala pa kako vi kao bivši ministar unutarnjih posla možete biti u Odboru za ljudska prava? Pa Bože dragi, pa šef obavještajne službe, pa ministar unutarnjih posla, pa dakle te strukture se brinu za sigurnost građana. Osnovno pravo i ustavno i kako god hoćete i Božje pravo je čovjekovo da ima svoju sigurnost i da ima on i njegova obitelj i njegova imovina ono što treba imati. Dakle, ljudi koji rade u takvim sustavima upravo skrbe o sigurnosti građana. Prema tome, niko pozvani od nas da ne gradi dalje našu zemlju, pa i na ovoj političkoj razini. Dobro, kad nećete govoriti naravno o tome što ste tada radili, ali uvijek je bilo ono popularno pitanje je li se baš do te mjere toliko ljudi prisluškivalo ili još uvijek prisluškuje? Ne, pa to je fama, pa to gledate, to je... Zato razgovarate s nekim i kaže, a ovo sigurno sad prisluškuju. Da, kako ne, mislim, to je, gledajte, jedno vrijeme u Hrvatskoj bilo popularno govoriti i zapravo svako je držao do sebe, smatrao da ga neko nešto prisluškuje. Davao si na važnosti? Službe na važnosti u konačnici. Službe nemaju razloga prisluškivati građane. Službe prisluškuju oni koji su sumnjivi da žele negdje recimo postaviti bombu, da žele ugroziti sigurnost naše zemlje, naših građana, ako postoji indicije dakle za to. Osim toga, služba ne može sama nekog slušati. Ona sluša po nalogu Vrhovnog suda. Dakle, vi morate Vrhovnom sudu dobro obrazložiti zašto nekog želite staviti na mjere. Morate dobro obrazložiti da biste bili uvjerljivi da bi Vrhovni sud spustio nalog da to i činite. I tu ste ograničeni vremenski. Prema tome, ja ću vam čak reći kad smo jedne godine davali izvješće u parlamentu o radu, dakle, tadašnje SOE, pa kad su gospoda koji su bili u odboru za unutarnju politiku, nacionalnu sigurnost, čuli koliko malo mjera primjenjujemo, rekli su, pa to je malo, pa šta vi zapravo radite? A primjenjivali smo naravno onoliko mjera koliko je bilo potrebno da bi građani bili sigurni u onom dijelu koji smo mi pokrivali zakon. S obzirom da se kandidirate za čelnog čovjeka HDZ-a, vi znate da vam dio HDZ-ovaca zapravo, a vama je bitno članstvo svakako, nekako zamjera ili im je neprihvatljivo vaše višegodišnje prijateljstvo s gospodinom Stjepanom Mesićem. Kako vi taj dio svoje povijesti ili biografije komentirate? Ovako, ja bih rekao, gledajte, u životu neke stvari idu onako kako je to predviđeno, neke stvari očito morate proći i apsolvirati. Oni koji to prigovaraju, vrlo često prigovaraju, rekao bi, s logikom naknadne pameti, generali nakon bitke. Dakle, možemo razgovarati o Stipi Mesiću u periodu kad se stvarao HDZ i kad sam